Lijep pozdrav svima i dobrodošli na današnju temu o financijskom zdravlju vašeg poduzetničkog pothvata. Naravno da smo već pričali o tome da bilanca je krvna slika vašeg poduzeća i da je iznimno bitna, da račun dobiti i gubitka pokazuje koliko ste zaradili na kraju perioda, na kraju kvartala, polugodišta ili godine, da izvještaj o novčanom tijeku je najvažniji financijski izvještaj, ali kako biste mogli vidjeti je li vaše poduzeće zaista zdravo, tada morate provesti analizu financijskih omjera, odnosno pokazatelja, kako biste vidjeli je li ono u dobrom stanju ili nije. U ovom predavanju radit ćemo sve temeljem studije slučaja. Zaustavite, stavite negdje sa strane ovaj slajd kako biste vidjeli cijelo vrijeme temeljem kojih stavki bilance, a to su ova prve dvije tablice s gornje strane, i temeljem računa dobiti i gubitka, podataka zapravo iz računa dobiti i gubitka donje desne tablice, radimo analizu naših pokazatelja. Ovo je vrlo interesantno predavanje i interesantna studija, jer ćete vidjeti čak i kada poduzeće djeluje da je prilično dobro, možda to tako i nije. Kada analiziramo naše financijske izvještaje, najčešće radimo horizontalnu i vertikalnu analizu. U horizontalnoj analizi promatramo kako su se mijenjale stavke od godine do godine. I vrlo često poduzetnici izrađuju različite grafikone, prikazujući kakve su bile promjene u stavkama, koliko su rasli prihodi, kakva je bila dinamika eventualno promjena pojedinih stavki bilance i računa dobiti i gubitka. Naravno, radimo i vertikalnu analizu gdje u odnosu sa ukupnim, na primjer, stavkama imovine promatramo koliko unutar imovine u postotku imamo potraživanja i onda horizontalno kako se to mijenjalo kroz godine. To su dvije temeljne analize koje provodimo u poduzeću, ali naravno provodimo i analizu financijskih omjera. Kada govorimo o financijskim omjerima, govorimo o omjerima likvidnosti, zaduženosti, aktivnosti i profitabilnosti. I danas ćemo ih proći. Kada kažemo da je nešto likvidno, i to pogotovo u dijelu financijskih omjera likvidnosti, kažemo da se nešto može prodati relativno brzo, po fer vrijednosti za keš. Dakle, da dobivamo novac odmah. Najlikvidnija stavka koju imate u svojoj bilanci upravo je novac i novčani ekvivalenti. I kao što smo u prethodnom predavanju rekli da bilancu sortiramo od najlikvidnijih do manje likvidnih stavki, to znači da ona prva stavka novac je najlikvidnija, potraživanja su isto likvidna, manje likvidnija od novca i naravno zalihe još manje likvidnije. Likvidno je kratkotrajno. Dakle, kratkotrajna imovina i kratkotrajne obveze. I vrlo često govorimo, osim kratkotrajno, da je to i kratkoročno, odnosno tekuće. Dakle, prvi je omjer tekuće likvidnosti za naše poduzeće koji vam daje odnos između tekuće imovine i tekućih obveza. Osim što možda bi je važno da znate definiciju pojedinog omjera, za vas kao poduzetnike je puno važnije što to zaista znači u kontekstu vašeg poduzeća. Primjerice, za ovo poduzeće koje je cilj studije slučaja, odnosno temelj studije slučaja, govori vam da je omjer likvidnosti 1,28. Što znači da ovo poduzeće na 1 euro obveza koje dospijevaju unutar godine dana ima 1,28 eura imovine koje dospijevaju također unutar godine dana. Ukoliko imate prevelik omjer likvidnosti, on preskače 2, 3, 4 omjer, to znači da je ipak poduzeće ima malo previše keša ili pretjerane zalihe ili pretjerana potraživanja od kupaca. To su neke stavke koje bi onda trebalo malo uskladiti u nadolazećim periodima i razmisliti o strategiji poslovanja. Ipak, ukoliko omjer manji od 1, odnosno čak i premali ispada 0,01, to znači da poduzeće ima dosta velikih problema s likvidnošću.
Dobro je znati, s obzirom da nisu sve stavke imovine jednako likvidne, kao što sam već to spomenula, dobro je izračunati i omjere likvidnosti koji isključuju relativno nelikvidne stavke tekuće imovine. To je primjerice omjer ubrzane likvidnosti, koji uzima u obzir novac i ekvivalente i potraživanja. Dakle, najlikvidnije stavke koje se nalaze u vašoj imovini. U ovoj situaciji, u ovom primjeru, ispada da poduzeće na 1 euro obveza koje dospijevaju unutar godine dana ima 63 centa relativno likvidne imovine. Dakle, ponovimo, zalihe i bilo koja ostala tekuća imovina koja se nalazi unutar te tekuće kratkotrajne imovine su manje likvidne stavke imovine, pa su isključeni iz ovog omjera. Imamo još jedan super likvidan, čak zovemo ga i omjer super likvidnosti, je omjer gotovinske likvidnosti. Promatramo koliko na 1 euro obveza poduzeće ima super likvidne imovine, koliko ima keša. Naravno, što je ovaj omjer veći, to govori o tome koliko poduzeće je super likvidnije, odnosno koliko gotovinski je stabilnije. Druga kategorija omjera su omjeri financijske poluge. I oni ukazuju na ukupnu strukturu kapitala. Još se nazivaju i omjerima zaduženosti. Jer kada govorimo o strukturi kapitala, govorimo o odnosu između duga u pasivi i vlasničkog kapitala. Prvi omjer koji tu promatramo je odnos neto duga i ibide. Ibide je dobiti prije poreza, kamata, deprecijacije i amortizacije. I uzima ibidu u odnos sa financijskim obvezama i umanjenom za novac i ekvivalente. Što znači da ovaj omjer koji smo dobili od 0,31 ukazuje na to da operativna zarada poduzeća prije odbitka amortizacije je trostruko veća od cjelokupnog financijskog duga. Naravno, ovisno o industriji, ovaj omjer u iznosu od 2 do 3 se smatra umjerenom zaduženošću. Tu sam spomenula već ovisno o industriji. Svi omjeri kojima pričamo, usporedba same kompanije sa sobom ne znači mnogo, ali usporedba kompanije, odnosno poduzeća vašeg pothvata u odnosu sa vašim konkurentima znači sve, ili čak sa prosjekom vaših konkurenata, što se naziva prosjekom industrije, je najvažnija usporedba. Drugi omjer koji spominjemo je omjer ukupne zaduženosti. Vrlo često financijski menadžeri, stručnjaci upravo njega prikazuju, da vide kolike su ukupne obveze u odnosu na ukupnu imovinu poduzeća. Jer ultimativni cilj poduzeća je da zarađuje temeljem imovine koju ima, pa idemo vidjeti koliko obveza ima. U ovom slučaju od 1 eura koji je uložen u imovinu, 48 centi su financirali vlasnici, a 52 centa otpadaju na dug i razne ostale obveze. Što znači da ovo poduzeće je i dalje umjereno zaduženo. To znači da poduzeće ne raste samo temeljem svoje imovine, nego temeljem i svoje zaduženosti. To ćemo govoriti kada ćemo malo detaljnije u budžetiranju pričati o financijskoj polugi. Treći omjer je omjer dugoročne zaduženosti. Dakle, koliko dugoročno duga poduzeće ima, što znači da u našem izračunu od svakog eura dugoročnog kapitala kojim poduzeće raspolaže, 85 centi su sredstva vlasnika, što je dobro. Treća kategorija omjera su financijski omjeri učinkovitosti, odnosno aktivnosti, i oni se bave isključivo efikasnošću upravljanja imovinom i obvezama. Prvi je koeficijent obrtaja imovine, koji stavljaju u odnos prihode i prosječnu ukupnu imovinu. Dakle, uzmete imovinu iz bilance za 2 godine i podijelite sa 2. U ovom slučaju koeficijent obrtaja imovine je 1,1, što znači da sa svakim eurom imovine na raspolaganju ovo poduzeće je generiralo 1,1 euro prihoda. Koeficijent obrtaja imovine
pokazuje koliko je teško upotrijebiti imovinu poduzeća. Visok omjer u odnosu na konkurente u industriji može pokazati da poduzeće radi sa gotovo punim kapacitetom. Daljnje poslovanje može se pokazati problematičnim ako se ne rade dodatna ulaganja. Dakle, ako želite da rastu prihodi, morat ćete dodatno investirati u svoju imovinu. Još jedan koeficijent u ovom dijelu je koeficijent obrtaja potraživanja. Ona je potraživanje, ona je naša likvidna potraživanja, likvidna kratkotrajna imovina. Ovaj koeficijent vam govori koliko puta tijekom godine se potraživanja pretvore u čisti novac, čisti keš, odnosno naplate u gotovini. Vrlo je važan koeficijent jer vam pokazuje koliko ste brzi u ciklusu konverzije te gotovine. Drugi je prosječno razdoblje naplate. Dakle, 365 dana u godini podijelite sa ovim prethodnim koeficijentom obrtaja potraživanja i vidjet ćete koliko brzo, u roku od koliko dana se potraživanja naplaćuju. Ovo vam je jako dobar pokazatelj također da provjerite nalazite li se unutar zakonskih rokova. Naravno da postoje poduzeća koja naplaćuju svoja potraživanja i nakon 120 dana. Takvi su jednostavno neki ekonomski ciklusi, ali to je loše za ekonomiju. Što su razdoblja naplate brža, to je ekonomski ciklus brži i to je cjelokupno gospodarstvo može puno brže i bolje rasti. Drugi koeficijent ovdje je prosječno razdoblje, je koeficijent obrtaja zaliha. Koeficijent obrtaja zaliha nam govori koliko puta godišnje se zalihe pretvore u potraživanje od kupaca. Dakle, one zalihe koje prodajete svojim kupcima, ne prodajete ih za keš, već ih naplaćujete kroz račun, izdajete fakturu. Kreirate potraživanje od kupaca. U ovom slučaju zalihe se pretvore 8 puta godišnje u potraživanje od kupaca. Naravno da možete pratiti ovu stopu kojom se zalihe pretvaraju potraživanje od kupaca, ali ono što bi trebalo više gledati koliki vam je obrtaj zaliha u danima. Dakle, ukoliko 365 dana ili 366 dana u godini podijelite sa koeficijentom obrtaja zaliha, vidjet ćete koliko vremena je potrebno da se zalihe pretvore u potraživanja. Odnosno, u ovoj situaciji možemo reći da poduzeće imalo dovoljno zaliha da održi prodaju za 44 dana. Odnosno, u prosjeku su potrebna 44 dana da bi se zalihe pretvorile u potraživanja od kupaca. Naravno da kratkoročno imamo i obveze. Tu je koeficijent obrtaja obveza koji vam u odnos stavlja trošak prodanih proizvoda ili naš COGS, povećanje zaliha i operativne troškove i dijeli ih s prosječnim tekućim operativnim obvezama. Taj koeficijent vam daje informaciju o tome koliko puta godišnje se operativne tekuće obveze namire u gotovini, odnosno podmire u gotovini. I taj koeficijent je vezan na razdoblje plaćanja obveza. Opet jedno razdoblje koje vam govori koliko dana je otprilike potrebno da bi se operativne tekuće obveze platile. Ovo je dosta velik broj dana, nije toliko preferencijalan za poduzeća, pogotovo ne za mala poduzeća. I vidite da sam govorila sada cijelo vrijeme o tom nekom ciklusu dana. To vam se reflektira na poslovni ciklus. Od trenutka kada kupite sirovinu od svojih dobavljača, do trenutka kada prodate gotove proizvode, pa do trenutka kada naplatite potraživanja, prođe određen broj dana. Prvi dio ove slike odnosi se na obrtaj zaliha u danima, a drugi na razdoblje naplate u danima. Sve zajedno ovaj ciklus je 80 dana, ali ovdje nismo uzeli u obzir koliko dana je prošlo kada smo mi platili dobavljačima. Taj drugi ciklus je ciklus konverzije gotovine, koji uzima u obzir i kupnju sirovine i prodaju gotovih proizvoda i naplatu potraživanja i konačno koliko razdoblje je plaćanja u danima koje vi platite svojim dobavljačima.
Taj gotovinski ciklus, odnosno ciklus konverzije gotovine u ovom slučaju je negativan. Što znači da vaše poduzeće predugo čeka plaćanje svojim dobavljačima, što znači da usporava ekonomsku djelatnost. Evo ga, i ovdje sam napisala da negativan znači da imate višak imovine kao rezultat tipičnog poslovnog ciklusa. Ipak, kako bismo ubrzali našu gospodarsku djelatnost, ciklus konverzije gotovine bi trebao biti pozitivan. Naravno da ćemo promatrati i omjere profitabilnosti i gledat ćemo koliko poduzeće zarađuje u relativnim terminima i u odnosu na uložena sredstva. Najvažnije su tu marže i vrlo često ćete morati negdje prikazivati svoje marže. Prva marža je bruto profitna marža koja prikazuje odnos između bruto dobiti i prihoda. U ovom slučaju marža od 58,5% ukazuje na to da ovo poduzeće koje je temelj studije slučaja zarađuje 58 centi na svaki euro prihoda nakon što se odbiju direktni varijabilni troškovi. Dakle, ona bruto dobit, odite na prethodno predavanje, vidjet ćete da smo mislim da je to predavanje o računu dobiti, gubitka i bilanci, temeljni financijski izvještaj, vidjet ćete točno koji dio je taj bruto dobiti. Dakle, u ovom slučaju to znači da trošak prodanih proizvoda je u prosjeku 42% prodajne cijene. EBITDA marža, još jedan jako važan pokazatelj, govori o tome koliko poduzeću ostaje novca od svakog eura, svake kune, svakog dolara prihoda nakon što se odbiju svi gotovinski operativni troškovi. U ovom slučaju uzimamo EBITDA maržu koja je jedan od najvažnijih pokazatelja u poslovnom svijetu jer je čista, jer ne uzima u obzir niti kamate koje mogu kreirati porezni štit, niti amortizaciju koja također može kreirati porezni štit, ali koja je negotovinski trošak. I naravno niti poreze koji ovise o tome koliko možete eventualno umanjivati potencijalnu dobit prije oporezivanja. Drugi pokazatelj ovdje je marža operativne dobiti koja prikazuje operativnu dobit u odnosu sa prihodima. U ovom slučaju je ona gotovo 21%, što znači da poduzeću ostaje 21 cent od svakog eura prihoda nakon što se odbiju svi operativni troškovi. Naravno da u operativne troškove ne uključujemo troškove financiranja. Upravo zato da bismo mogli vidjeti koliko novca, koliku zaradu poduzeće ostvaruje iz svojih poslovnih aktivnosti neovisno o toj strukturi kapitala kojom se financira poslovanje. Još jedna marža, jer svi vole marže, je neto profitna marža koja pokazuje odnos neto dobiti i prihoda, koja je krajnji rezultat i najčešće računovodstvena marža, jer pokazuje koliko centi poduzeće zarađuje na svaki euro prihoda nakon što se odbiju svi mogući troškovi. I tu dolazimo do jednog omjera ROE, prinosa na imovinu. Prinos na imovinu je pokazatelj koji ukazuje, osim na to koliko je menadžment zaradio vlasnicima novca na svaki euro imovine na raspolaganju, ROA vam ujedno ukazuje na to koliko je dobro vaše upravljanje. Što je ROA veća, što je prinos na imovinu veći, to znači da ste kvalitetnije, efikasnije iskoristili imovinu koju poduzeće ima na raspolaganju kako biste ostvarili dodatnu dobit. Što je ROA manja, ukazuje na to da imate ozbiljnih problema s upravljanjem imovine u poduzeću. A imovina je ono iz čega ćete generirati svoju zaradu. S druge strane imamo i prinos na kapital koji uzima u odnos neto dobit i prosječni kapital koji pak govori koliko ste uspjeli zaraditi dobiti, odnosno koliko ste uspjeli zaraditi novca u odnosu na svaki euro vlasničkog kapitala koji imate na raspolaganju. I tu dolazimo do jednog sustava koji se zove DuPont sustav, koji je kreiran početkom, dakle, 1919. godine,
gdje su znanstvenici otkrili veze između različitih omjera. Pri čemu su rekli da povrat na dionički kapital strahovito utječe na efikasnost poslovanja, tako da se mjeri profitnom maržom, na efikasnost korištenja imovine, tako da se mjeri povratom obrtajem imovine i financijske poluge, dakle koja se mjeri multiplikatorom glavnice. DuPont sustav izgleda ovako. Dakle, rečeno je da prinos na dionički kapital ovisi o obrtaju imovine, profitnoj marži i strukturi kapitala. I dobar je način povezivanja omjera kako bi se mogla dati dodatna pojašnjenja. Dakle, prinos na dionički kapital vrlo jednostavno. Znamo da je neto dobit kroz dionički kapital, ali jednako tako može se dobiti kroz 3 različita omjera. Kroz obrtaj imovine, kroz profitnu maržu i kroz zaduženost, odnosno multiplikator glavnice. U našem slučaju cijeli prinos na dionički kapital je u pravilu ROA, kao što to vidite u prvom dijelu ovog slajda, jer obrtaj imovine pomnožen sa profitnom maržom, odnosno neto dobit kroz imovina, je povrat na imovinu poduzeća. Povrat na imovinu poduzeća puta multiplikator glavnice daje nam informaciju o povratu na dionički kapital. I naravno da ispada isto kao da ste ga samostalno izračunali, ali ovakav splet različitih financijskih omjera daje vam malo ipak više informacija o tome što se događa unutar samih prinosa unutar poduzeća. Postoji jedan poseban omjer, ne mogu ga nazvati drugim omjerom, već poseban omjer, a to se zove dodatna tržišna i dodana ekonomska vrijednost. Obje vrijednosti ukazuju koliko poduzeće, da bi stvorilo dodanu vrijednost, o kojoj cijelo vrijeme pričamo, mora zarađivati više u odnosu na uložen kapital. Tu imamo i ekonomsku dodanu vrijednost, ali i tržišnu dodanu vrijednost. Ekonomska dodana vrijednost je ono sve što ostaje poduzeću nakon što poduzeće odbije ukupne troškove kapitala. A tržišna dodana vrijednost predstavlja tržišnu vrijednost poduzeća umanjenu za knjigovodstvenu vrijednost poduzeća. Vrlo je interesantno promatrati koliko zaista poduzeća nakon što počnu poslovati na tržištu, koliko tržišne dodane vrijednosti kreiraju. Isplati li se onda uopće tim poduzećima opstajati na tržištu? Jesu li ona pravi interesni dionik cijelog tržišta kapitala? Naravno, da bismo uopće mogli razmatrati financijske omjere, morate se fokusirati na one omjere koje smatrate da će biti najvažniji za vaše poslovanje. U kreativnim industrijama postoji cijeli niz omjera ovisno o tome kojim točno sektorom unutar kreativne industrije se bavite. I ne postoji točno pravilo koji omjer biste trebali sami računati. U ovom predavanju dan vam je presjek temeljnih omjera kojima možete utjecati na procjenu vlastitog financijskog zdravlja, odnosno financijskog zdravlja vlastitog poslovnog pothvata. Postoji neograničen broj omjera. Možete ih pronaći na internetu, ali i prije nego što uopće krenete razmišljati koji ću uopće izračunati, nemojte krenuti sa cijelom listom omjera. Krenite sa određivanjem svrhe. Koja je uopće svrha izračuna pojedinog omjera? Zašto vam on treba? Jel ga trebate možda prikazati financijskom regulatoru? Trebate li ga prikazati potencijalnim investitorima? Trebate li ga prikazati financijskom posredniku, banci? Dakle, razmislite o tome što želite prikazati, što vas najviše interesira i tek onda ulazite u sustave omjera. Naravno, omjeri vrijede samo ako su stavljeni u ispravan kontekst.
Dakle, poduzeće samo sa sobom teško da možete uspoređivati. Možete promatrati omjere na nekakvom vremenskom periodu, što znači da svaki kvartal, svako polugodište ili svake godine računate omjere temeljem svojih financijskih izvještaja i onda promatrate kako su se kretali. Ali najbolje je staviti omjere u kontekst industrije, u kontekst vaših konkurenata. Izvor informacija o konkurentima najčešće možete pronaći na internetu. U vašim skriptama dodane su čak i vrijedne web stranice gdje možete vidjeti kakvi su tržišni indeksi, odnosno tržišne omjeri, kako biste mogli usporediti svoje poduzeće s tim tržištima ili općenito sa industrijom, dakle konkurentima. Da biste uopće mogli razmatrati te svoje omjere, bitno je da ih stavite u ispravan kontekst i da nikad ne miješate jabuke i kruške. Jabuke s jabukama, kruške s kruškama. Ukoliko radite bruto maržu, radite konstantno bruto pokazatelje. Neto marža, neto dobit. I samo ako kontinuirano izrađujete omjere, analizirate omjere poduzeća, ako se složite to u jednu Excelicu gdje ćete svaki mjesec samo potegnuti u desno i napraviti se novu analizu financijskih pokazatelja, moći ćete vidjeti kako zaista vaše poduzeće posluje. Da, možete izbaciti čak i grafički prikaz svojih omjera i time vizualno vidjeti gdje ste uopće, a gdje biste trebali biti. Hvala na strpljenju.